Vatra je vječiti čovjekov pratitelj, bilo kao dobar sluga, bilo kao loš gospodar. Spoznaja da se pojedinac vrlo teško može usprotiviti tom neprijatelju natjerala je ljude već u davna vremena da se počnu udruživati kako bi se zajednički oduprli požaru. U požarima su gorjeli mnogi poznati gradovi, među kojima čak 7 puta i nedaleki Varaždin, ostavši zbog katastrofalnog požara 1776. godine bez statusa glavnog grada Hrvatske. Najstrašniji požar na području Ludbreške regije u 19. stoljeću zabilježen je u Ludbregu na sam blagdan Tijelova 1864. godine, odnosno nepuna 3 tjedna prije osnivanja Varaždinskog vatrogasnog zbora, najstarijeg hrvatskog dobrovoljnog vatrogasnog društva. Zbog nekontrolirane paljbe iz mužara u Ludbregu je izgorio dio župnog dvora s velikim dijelom župnog arhiva, zbog čega danas znamo puno manje o prošlosti grada, zatim 60-ak kuća u centru grada, kao i krov jedne od zgrada Ludbreškoga starog grada. Slavlje blagdana zamijenili su očaj i tuga, te tako postavili temelj za iskorak lokalne zajednice, osnivanje vlastite vatrogasne organizacije. Osnivačka skupština Ludbreškog dobrovoljnog vatrogasnog društva održana je 15. kolovoza 1869. godine na inicijativu tadašnjeg općinskog načelnika Đure Šafarića, ujedno i njegovog prvog predsjednika, uz veliki broj okupljenih predstavnika svih staleža, odnosno skupina Ludbrežana. Svi su jednodušno prihvatili prava i dužnosti novoosnovane organizacije, kojoj je u začetku službeni naziv bio Ludbreški vatrogasni zbor. Osnivanje nove organizacije provedeno je uz punu potporu svojih utemeljitelja i pokrovitelja, magistrata općine Ludbreg i vlastelinstva kneza Filipa Bačanija, posljednjeg feudalnog vladara Ludbrega. Knez je novom društvu ustupio staru, ali dobro sačuvanu zgradu, koja je stajala na mjestu današnjeg kružnog toka, to jest raskrižja cesta koje vode prema Varaždinu i Prelogu, dok je općina društvu poklonila vatrogasne sprave koje je prethodno posjedovala. Nedugo iza osnivanja društvo nabavlja zaprežnu štrceljku te svu imovinu smješta u spomenutu zgradu koju su mještani popularno zvali špricalka. Članovi se oslovljavaju nazivom brat, te svi imaju ista prava i dužnosti. Od njih se traži da budu disciplinirani, neporočni, uvijek spremni da priteknu u pomoć. Jednom učlanjeni, članovi bi ostali dijelom društva najčešće do kraja života, a kod velikog broja njih učlanjivanje je postalo obiteljskom tradicijom. Velika je bila podrška ostalog stanovništva djelovanju nove vatrogasne organizacije, stoga se uvijek našlo dobrih duša koje su svojim skromnim prilozima pomogle razvoju društva. Općinska je vlast novčanim poticajem od 5 forinti poticala Ludbrežane da svoje konje drže u pripravi za moguću vuču zaprežne šprice. Dobrovoljno vatrogasno društvo Ludbreg učlanjuje se u Hrvatsko-slavonsku vatrogasnu zajednicu 1891. godine, te odmah potom biva pretplaćeno na prvo hrvatsko vatrogasno glasilo Vatrogasac. U njemu nakon toga čitamo o pogibeljnim požarima, ponekad s ljudskim žrtvama, a često s cijelim obiteljima koja su sa svojom mnogobrojnom djecom u trenutku ostala bez krova nad glavom. Osvrt na opremljenosti i stručne sposobnosti ne samo DVD-a Ludbreg, već i ostalih vatrogasnih društava Ludbreške regije nalazimo u glasilu Vatrogasac, u članku učitelja hrvatskog vatrogastva Mirka Kolarića, koji opisuje tečaj za 102 vatrogasca organiziran u Ludbregu 1894. godine. Društvo je tada posjedovalo 3 zaprežne štrcaljke, 1 cijevna kola, razne ljestve i brojnu drugu opremu. Do kraja 19. stoljeća na području šire Ludbreške regije djelovalo je ukupno 10 dobrovoljnih vatrogasnih društava, kod čijeg osnivanja u pravilu pomažu članovi ranije osnovanog Ludbreškog vatrogasnog zbora
i to u Hrženici, Kuzmincu, Rasinji, Malom Bukovcu, Svetom Petru, Kutnjaku i Antolovcu, zatim u Sesvetama Ludbreškim, Martijancu i Svetom Đurđu. Krajem 19. stoljeća građani uz veliku ulogu vatrogasaca pokreću inicijativu za ustrojavanjem puhačkog orkestra, odnosno limene glazbe. Prva ludbreška takozvana pleh muzika predstavljena je 1895. godine, a njezini su članovi potom svirali svake nedjelje i blagdana na glavnom gradskom trgu. Konac 19. stoljeća dočekalo je Ludbreško vatrogasno društvo podijeljeno na dva tabora, mlade i stare. Društvo tada na zdrave temelje postavlja njegov novi tajnik Ivan Prijatelj, zakucavši na srca svojih sugrađana, uslijed čega je život ludbreške limene glazbe produžen u pomlađenom sastavu još 40 godina. U to vrijeme proslavljena je 30. godišnjica društva, nabavljen je prvi društveni barijak te su dodijeljena prva vatrogasna odlikovanja članovima društva. Život ljudi, a tako i Ludbreškog vatrogasnog društva, mijenja Prvi svjetski rat. U općem siromaštvu i oskudici nisu mogla djelovati ni razna društva, uključujući ludbreške vatrogasce. Unatoč teškim vremenima, društvo je nastavilo s organizacijom zabave na blagdan Svječnice, što je u DVD-u Ludbreg bila više desetljetna tradicija. Godine 1924. društvo broji 145 članova, među kojima 30 izvršujućih i 93 podupirajuća. Od velikih požara nakon Prvoga svjetskog rata, u čijem su gašenju sudjelovali ludbreški vatrogasci, najpoznatiji je onaj koji je 1927. godine opustošio Veliki Bukovec. U toj nesreći izgorjelo 26 kuća i 57 raznih gospodarskih objekata, a 127 osoba ostalo je bez krova nad glavom. Unatoč velikoj požrtvovnosti članova 14 DVD-ova s područja od Varaždina do Koprivnice, požar je zbog zastarjelosti opreme i nedostatka cijevi prouzročio golemu štetu. Zbog toga je društvo godine 1931. nabavilo prvi vatrogasni automobil marke Opel, korišten prvenstveno za polijevanje ulica, kao i prvu motornu pumpu marke DKV. Novonabavljena oprema smještena je u novi vatrogasni dom na lijevoj obali Bednje, čija je izgradnja počela 1928. a dovršena 1931. godine. Taj novi objekt posebno se isticao po svom peterokatnom tornju, dograđenom 7 godina kasnije, korištenom za sušenje cijevi i osmatranje okolice. Kreće se potom i s osposobljavanjem članstva. Prvi tečaj za vatrogasce u Ludbregu je održan 1935. godine uz sudjelovanje 30 polaznika s područja cijele regije. Godine 1936. za predsjednika je izabran bankar Ljudevit Ludva Vrančić, kasniji ludbreški načelnik. Ratna su se stradanja tijekom Drugog svjetskog rata odrazila i na Ludbreško vatrogasno društvo. 4 članova upravnog odbora društva nisu se vratila iz logora. Dio je članova nestao, vatrogasni dom ostao je oštećen, a oprema u pravilu bila neispravna. Uz poboljšanje kadrovske strukture članstva, poslijeratni razvoj gospodarstva odražava se i na značajnije opremanje društva. 1965. godine nabavljeni su autocisterna TAM, motorna pumpa Sora i gumirane cijevi. Društvo je tada imalo dobro uvježbanu operativnu postrojbu, 2 odjeljenja ženske mladeži i bolničarsko odjeljenje. Društvo su vodili predsjednik Ignac Sabol, tajnik Mirko Terzi i zapovjednik Ivan Busija. Pravi test za intervencijsku spremnost društva predstavljao je veliki požar Ludbreške ciglane 1968. godine, u čijem su gašenju sudjelovali članovi DVD-ova iz cijele regije, uključujući vatrogasce iz Varaždina i Koprivnice. Svečano obilježavanje 100. obljetnice društva bilo je u znaku prvog natjecanja vatrogasaca Hrvatske, koje je Vatrogasni savez Hrvatske organizirao upravo u Ludbregu 1969. godine. Tih je dana u Ludbregu boravilo više tisuća vatrogasaca iz cijele zemlje.
sudjelujući ne samo u natjecanju, već i u velikoj smotri vatrogastva kao i izložbi najsuvremenije vatrogasne opreme. U razdoblju oko 100. rođendana društva postalo je razvidno kako postojeći vatrogasni dom uz obalu Bednje zadovoljava potrebe društva, pogotovo uz tadašnji trend razvoja voznog parka. Novi je vatrogasni dom DVD-a Ludbreg nakon uobičajenih usputnih poteškoća sagrađen na lokaciji u Koprivničkoj ulici 1983. godine, gdje i danas predstavlja sjedište ludbreških vatrogasaca. 70. godina 20. stoljeća društvo počinje s učlanjivanjem pionira, prije svega zbog sudjelovanja u natjecanjima, odnosno njihovom kasnijem ulasku u redove operativnog članstva. Već 1977. godine najmlađi ludbreški vatrogasci osvajaju prvo mjesto pred domaćom publikom, a 4 godine potom društvo je domaćin susretu vatrogasnih pionira Hrvatske i Slovenije. Odjeljenje najmlađih ludbreških vatrogasaca ubrzo nastupa i na državnom natjecanju u Splitu. Uz motornu vatrogasnu pumpu Rosenbauer i kombi vozilo IMV društvo je 1983. godine nabavilo autocisternu TAM 130, a koja do današnjih dana broji stotine intervencija u cijelom ludbreškom kraju. Osamostaljenjem Republike Hrvatske, odnosno početkom Domovinskog rata, počinje razdoblje suvremenog vatrogastva, zasnovano na novim zakonskim propisima. DVD Ludbreg je intenzivirao kolegijalne odnose s drugim vatrogasnim društvima, stoga se 1992. godine pobratimljuje s DVD-om Virje, a pomaže i u obnovi vatrogasnog doma u Nuštru. Bilo je ovo drugo pobratinsko vatrogasno društvo s obzirom da je 1977. godine bila potpisana povelja o bratimljenju DVD-a Vujići i DVD-a Ludbreg. Osim na požarištima, DVD Ludbreg je za vrijeme Domovinskog rata sudjelovao u ispumpavanju bunara i skloništa te organizaciji dežurstava. Na području grada Ludbrega 1993. godine ustrojena je vatrogasna zajednica općine Ludbreg kao tijelo za koordinaciju djelovanja tada aktivnih vatrogasnih organizacija na području današnjeg grada Ludbrega. 125. obljetnicu vlastitog osnutka društvo svečano slavi 1994. godine pod pokroviteljstvom predsjednika Hrvatske vatrogasne zajednice doktora Franje Gregorića. Održana je pritom bakljada ulicama grada, zatim mimohod ulicama mjesta, a promovirana je i prva monografija društva pod naslovom 1998. godine u ljetnoj sezoni 7 ludbreških vatrogasaca bilo je na ispomoći vatrogascima na Korčuli i u Konavlima, gdje su bijesnili šumski požari. Slanje ludbreških vatrogasaca na takozvanu dislokaciju vatrogasnih snaga na priobalje nastavljeno je svakih nekoliko godina sve do današnjih dana. Dobrovoljnomu vatrogasnom društvu Gornje Mekušje, čija je oprema uništena u Domovinskom ratu, te godine DVD Ludbreg darovalo vozilo IMV 1600. Godine 1999. društvo svečano obilježava 130. obljetnicu svog rada velikom proslavom, pri čemu od pokrovitelja, odnosno Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske, dobiva novo navalno vozilo marke MAN, posebno zaslugom predsjednika organizacijskog odbora proslave i ludbreškog gradonačelnika magistra Franje Križanića. Na proslavi je promovirana druga monografija društva iz pera autora Stjepana Belovića i Božidara Đekića. Ista je godine društvo brojilo 88 članova, među kojima rekordna 63 operativna člana. Čak 20-ak operativnih članova društva završilo je prekvalifikaciju za zanimanje vatrogasni tehničar u okviru priprema za tada vrlo aktualno moguće ustrojavanje prve javne profesionalne vatrogasne postrojbe u Ludbregu. No, zakonske promjene krajem iste godine ovo su pitanje stavile u drugi plan, te DVD Ludbreg do današnjih dana djeluje na potpuno volonterskoj osnovi,
uz zaposlenog samo jednog ili dva člana na poslovima vezanim prvenstveno uz održavanje intervencijske spremnosti. Naredno desetljeće u radu društva obilježava konstantno uvježbavanje operativne postrojbe, nabava kombi vozila marke Renault, kao i pojačan rad sa vatrogasnom mladeži. Godine 2008. natjecateljsko odjeljenje ženske vatrogasne mladeži nastupilo je na državnom natjecanju u Makarskoj, osvojivši visoko 9. mjesto. Godinu dana kasnije društvo je svečano obilježilo 140 godina postojanja proslavom pod glavnim pokroviteljstvom Zdravka Grginića, koji tom prigodom društvu poklanja novo zapovjedno vozilo marke Mitsubishi te njegovu današnju zastavu. Društvo je u istom vikendu bilo uspješnim domaćinom 8. županijskog natjecanja vatrogasne mladeži. Posljednjih nekoliko godina djelovanja DVD-a Ludbreg obilježeno je osposobljavanjima vatrogasnih kadrova s područja cijele regije u suradnji s vatrogasnom zajednicom Varaždinske županije. Na inicijativu Stjepana Kovačeka, dugogodišnjeg čelnika vatrogastva Ludbreške regije i Varaždinske županije, društvo je povezano s kolegama iz Velike Britanije, što je urodilo donacijom vatrogasnog vozila za tehničke intervencije i brojne druge opreme 2017. godine, dok je istovremeno nabavljeno i podvozje za autocisternu, nadograđenu i svečano primljenu u vozni park društva naredne godine. Slijedom ove suradnje, engleski Nottingham postaje 2018. godine najudaljenijim mjestom kojeg s gradom Ludbregom veže povelja o prijateljstvu. Društvo tijekom posljednjih 20 godina vodi predsjednik Nenad Cindori, dužnost zapovjednika društva danas obnaša Jurica Havajić, dok tajničke poslove obavlja Mihaela Horvat. Društvo sve značajnije vapi za cjelovitijim zahvatom na preuređenju vatrogasnog doma koji je danas u vlasništvu grada Ludbrega, a kako bi njegovih 80-ak aktualnih članova imalo primjerenije uvjete za rad i daljnji razvoj. Dobrovoljno vatrogasno društvo Ludbreg kroz svoju 150-godišnju povijest bilo je uključeno u sva društvena zbivanja, održavajući pritom potrebnu operativnu sposobnost. U stotine i stotine intervencija diljem Ludbreške regije, a i drugih ugroženih područja u Hrvatskoj. Ponajviše me raduje činjenica što u ovom trenutku rad društva počiva na velikom broju mladih vatrogasnih entuzijasta, na što smo posebno ponosni. Moram istaknuti i kako je društvo bilo jedno od prvih vatrogasnih organizacija u ovom dijelu zemlje koja je pokrenulo rad sa najmlađim kategorijama još pred 60 godina, što je vrlo rijetka tradicija i na području cijele zemlje. Stoga vjerujem kako će se tradicija našeg humanog rada uspješno nastaviti i u desetljećima koja su pred nama. Svečano obilježavanje 150. obljetnice osnutka društva između ostalog u znaku je i promocije već treće monografije o rada naše operativne postrojbe DVD-a Ludbreg. 25 operativaca koji trenutno djeluju u sastavu ove godine, zapravo operativci koji su u nekakvom prosjeku od 30 godina, glavna su okosnica sigurnosti i zaštite ne samo građana grada Ludbrega, već i naše šire regije. Učestalim osposobljavanjima koje provodimo na godišnjoj bazi nekoliko puta, uvježbavanjima zapravo koja su učestala na tjednoj bazi, doveli smo našu operativu do zavidnih granica spremnosti i kao takvi djelujemo znači bez ikakvih problema u punom sastavu. Svoju interventnu spremnost dokazujemo kroz mnogobrojne intervencije tokom godine koje se ne odvijaju samo na području grada Ludbrega, već evo izlazimo i u pomoć u obližnje općine gdje brojimo nekoliko vrlo velikih intervencija gdje sudjelujemo uz bok ostalim vatrogasnim društvima sa dotičnih područja. U budućem razdoblju koje je ispred nas, u budućim godinama koje dolaze, svakako možemo garantirati daljnju sigurnost našim građanima grada Ludbrega, a i široj okolici. Trudit ćemo se neiscrpno djelovati u operativnom smislu sve godine koje su pred nama, oplemenit ćemo svoje redove novim članovima i svakako novim tehnologijama, novim načinima spašavanja bit ćemo i dalje jedna od glavne okosnice u sigurnosti naših građana.
Ludbreški su vatrogasci uvijek tu, spremni da iskoče iz okvira svoje samozatajnosti i uključe se kako u aktivnosti gašenja požara i spašavanja ljudi te imovine, tako i druga događanja u Ludbregu i okolici. U posljednjih 20 godina prvenstveno se okreću zadržavanju postojećeg članstva te njihovom uvježbavanju, s obzirom na trendove sve bržeg razvoja tehnologije i pratećih promjena u životnim navikama ljudi. Stoga valja istaknuti važnost rada s mladim naraštajima, odnosno generacijama, čiji je razvoj popraćen novim pogledima na životne vrijednosti. Jedini je to put prema 3. stoljeću 4. najstarijeg dobrovoljnog vatrogasnog društva u Republici Hrvatskoj.